Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 7. Večera će igračica s nedobitnim listićem Loto 7 imati novu priliku za osvajanje sjajnih dobitaka. S nama je dobitnica 34. kola od 27.4.2024. Dobra vam večer. Dobra večer. I slobodno nam se predstavite. Ja sam Lucijana, dolazim iz Murtera. Lucijana, dobro nam došli. Sada Hvala. Jedno kratko pitanje za vas. Hoće li vam ovo biti vaš prvi dobitak? Pa bilo je nekih manjih dobitaka. Odlično, Lucijana. Večeras imate jedinstvenu priliku zavrtjeti naše kolo i osvojiti sve do 100.000 eura. Sretno, Lucijana. Hvala. Podsjećamo da je vrtnja valjana samo ako kolo prođe minimalno jedan puni krug. Ostvareni dobitak nam pokazuje... I čestitamo, Lucijana, osvojili ste 100.000 eura. Iskrene čestitke, Lucijana. I zato ću... Vlada uzbuđenje u studiju. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, kao što smo vidjeli iz priloženoga, imate priliku za osvajanje novih vrijednih dobitaka. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 37. kolu jackpot sedmice iznosi 1.050.000 eura. A u igri Joker u 110. kolu jackpot je 420.089 eura i 51 cent. Napominjemo kako dobitak 6+1 iznosi 90.000 eura. Odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. A sada pogledajmo koji su nam to Joker brojevi izvučeni večeras. Prvi izvučeni broj je 6. Zatim 7. 5. 7. 9. 7. Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 6-7-5-7-9-7. Igra Sve ili ništa slavi svoj drugi rođendan i zato su dvostruki svi dobici. Samo jackpot od 80.000 eura isti je. Više informacija možete pronaći na lutrija.hr. Sretno svima! Evo nam i prvog broja, 25. Zatim 16. 5. Dvadeset četiri. Jedanaest. Dvanaest. Trideset četiri. I dopunski broj je 33. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 5, 11, 12, 16, 24, 25, 34 i dopunski broj je 33. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nam nije pogođena kao ni 6+1, ali zato su tu ostali dobici. U ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je u Zagrebu na adresi Vile Velebita broj 6 na prodanom mjestu Tiska. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima, a evo što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu u igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 425.000 eura. Dobitak 6+1 je 100.000 eura, a sedmica je 1.050.000 eura. Izvučene uplatne brojeve druge šanse možete pratiti na lutrija.hr. Također vjerujemo da ste uživali u večerašnjoj emisiji i da su izvučeni baš vaši sretni brojevi. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Ugodan vam nastavak večeri. Poštovani gledatelji, u ovom 37. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija.
5, 11, 12, 16, 24, 25, 34 i dopunski broj 33. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 425 tisuća eura. Dobitak 6 plus 1 je 100 tisuća eura, a sedmica je 1 milijun 50 tisuća eura. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima. Dragi gledatelji, ugodan vam nastavak večeri.